Također, osim mentalnog seta i funkcionalna fiksiranost nam može otežati rješavanje nekog problema, jer se radi o nemogućnosti rješavanja problema kad taj problem promatramo samo iz perspektive uobičajene funkcije. Najbolji primjer za to je Majerov problem korištenja klješta, koji je prikazan na ekranu. U čemu se taj problem, odnosno zadatak, sastoji? Znači, kako vezati dvije špage ako ih ne možete istovremeno uhvatiti? Vrlo jednostavno, možda ste odmah uočili rješenje. Koristit ćete klješta kao uteg kako biste napravili klatno koje će drugu špagu dovesti do vaše ruke. Dakle, ako izađemo iz uobičajene upotrebe klješta, za vađenje čavala, jel tako najčešće i za to koristimo, onda ćemo ovaj zadatak uspješno riješiti.